Predsjednik Barack Obama danas slavi svoj 50. rođendan u Washingtonu priređujući privatnu zabavu u Bijeloj kući. Jutro je predsjednik proveo obavljajući redovite dužnosti, a nešto kasnije poslije podne s obitelji i prijateljima proslavit će rođendan u vrtu ruža. Nakon toga predsjednik će provesti vikend s obitelji u Camp Davidu pokraj Washingtona. Proslavu svog okruglog rođendana američki je predsjednik započeo jučer u svom domicilnom gradu Chicagu. jednom večerom za prikupljanje novca za kampanju za koju su ulaznice koštale i do 38 tisuća dolara.